Potpuna konfuzija odvijala se na današnjoj sjednici Skupštine kantona Sarajevo. Pred zastupnicima se našao prijedlog o povećanju plata na zahtjev sindikalnih organizacija, no prepreka usvajanju bila je nepotpuna informacija. Predlagači nisu precizirali koliko je dodatnih novčanih sredstava potrebno za realizaciju dogovora i kojim budžetskim korisnicima će plata biti povećana. Kako navode, sve je bilo napisano i objašnjeno u dvije rečenice. U fiskalnoj procjeni je detaljno objašnjeno koliki je efekat izmjene zakona u 2018. godini oko 5,6 miliona, kao i izvori sredstava, dakle iz kojih sredstava vlada namjerava u postojećem budžetu da izmiri ovu predloženu povećanu osnovicu. Tako da nije bilo nedostatka informacija. Tako da s naše strane mi nismo vidjeli da je bio nedostatak informacije. Obzirom da su sindikati postigli sporazum sa vladom o osnovici 310, mi smo mislili da danas niko neće od zastupnika tražiti da se nešto dostavi kako bi se to usvojilo. Obzirom da je politikanstvo još da nije završena predizborna kampanja, očito nekima. Iako predlagači tvrde jedno, zastupnike nisu uspjeli uvjeriti u svoj iskren rad. Stoga su tražili da se ovom prijedlogu za povećanje plata izuzmu premijer, ministri i zastupnici u Skupštini, te da se plata poveća prosvjetarima koji su još uvijek na čekanju za realizaciju dogovora iz prošlog mjeseca. Ono što smo mi danas doživjeli je jedan presedan. Prvi put u istoriji ovog kantona i naše mlade države, odlazeća vlada nakon izbora povećava plate. Pa je li vama to normalno? U redu je ljudi iz obrazovanja i još nekih sektora kojima treba povećati. Ali šta je sa ovima drugim? Mi ovoj vladi ne vjerujemo. Da je vlada kontinuiteta i sa dobrim namjerama, onda bi u junu mjesecu kad je predlagala rebalans i prijedlog izmjene zakona o budžetima, onda bi to uradila, a ne bi uradila u predizborno vrijeme da smiri štrajkove radi izbora, a onda sad nas optužuju. Očekujem da dobijemo odgovore na pitanja kroz dopunu materijala po pitanju ove tačke. Neosporna činjenica da je Savez za bolju budućnost podržavao i dalje podržava prosvjetne radnike, policajce i sve druge budžetske korisnike i mi ćemo naravno to podržati. Budući da je današnja sjednica prekinuta te nije usvojen prijedlog zakona o izmjenama izvršenja budžeta kantona Sarajevo, raniji dogovor između sindikata osnovnog obrazovanja i odgoja i vlade kantona da poveća osnovicu na 310 maraka nije realizovan. I već sad najavljujemo sve radikalne mjere, štrajkove i proteste na početku mandata nove vlade, ukoliko to bude vlada u kojoj budu zastupnici koji su danas opstruirali donošenje zakona o izvršenju budžeta. I dok novoj vladi prijete novim protestima i blokadama, aktuelni premijer novoj vlasti ostavit će i svoj nedovršeni posao. Zastupnici su se trebali izjasniti i o poslovanju javnih kantonalnih preduzeća, zdravstva i komunalne privrede. Međutim, iz još uvijek nejasnih razloga, premijer Zolj je izašao za govornicu i kazao kako ne bi vrijeđao inteligenciju nekih, te da sve navedene tačke povlači i ostavlja novoj vladi.